Pozdrav ljudi, nadam se da će vam se svidjeti ovaj video. Ako vam se svidi, možete me zapratiti. Hvala svima. Danas radimo štrudlu od sira. Za početak stavimo u posudu pola kile svježeg sira, 180 g kiselog vrhnja, jedno jaje, jedna vrećica vanilija šećera, 2 jušne žlice šećera, u tom slučaju ja sam ovdje dodao smeđi šećer. Sve zajedno dobro zmiksamo dok ne dobijemo jednu lijepu smjesu. Nakon toga dodajemo 3 velike žlice griza. Sljedeće što radimo, moramo razvaljati pola kile tijesta. Ako kupujemo tijesto, onda dobijemo 2 lista po 250 g i to tijesto lijepo lagano razvaljamo na debljinu od nekih par milimetra. Tijesto lagano pouljimo te po sredini stavimo smjesu koju smo prethodno izradili. Tijesto zavrnemo preko smjese, malo po rubu stavimo ulja, te preklopimo još jedanput. Prije što sam stavio peći, tijesto sam lagano sa čačkalicom izbockao. Nakon toga malo rastopite maslaca te sa kistićem razmažite po tijestu. Stavljamo ga u pećnicu te pečemo na 200 stupnjeva 20 minuta. Supruga i ja volimo malo ovako da je jače pečeno, pa zato i tako tijesto izgleda, ali kod vas ne mora biti taj slučaj, znači par minutica prije ga izvadite i bit će ljepše tijesto. Dobro vam tek ljudi!